Kažu da se za savršen užitak sve mora savršeno poklopiti. Savršen outfit, savršena glazba, savršeno mjesto, savršen trenutak. Ma nemoj! Vidiš, za mene je svako mjesto dobro mjesto. A svaki outfit je savršen outfit. Glazba, ma može sve. Samo da nije dosadna i da ima ritam. Jer onda je svaki trenutak prilika za užitak. Jer uz King sladoled užitak te čeka odmah iza ugla. King, kralj užitka.